25 umjetnika iz Hrvatske, Njemačke, Turske, Amerike, pa čak i sa dalekog Novog Zelanda, ovih će se dana na polju kod Luga okušati u izradi skulptura od slame. Ovogodišnja tema je cirkus. Znači, kruha i igara i cirkusa. Poveznica je naravno rimsko doba, cirkus, osnivanje cirkusa. Ljudi se okupljaju i gledaju kako se neko drugi zabavlja, to jest oni nešto moraju napraviti da bi masu zabavili. Eto, ukratko, ako želite malo više nešto i pametnije pročitati o tome, to je Nikola Sročio, ima na slama.hr, pa pročitajte. Ali treba biti zabavno, šareno, veselo. Umjetničke radove od slame posjetitelji će moći vidjeti već ovog vikenda. U subotu i nedjelju od 15 sati za sve zainteresirane festival otvara svoja vrata. Organizatori najavljuju zanimljiv popratni sadržaj uz glazbu i barenske gastrodelicije. Nedjelja nam je jako lijepo iskoncipirana. Imamo od tih 17 sati kad je govor otvorenja i otvorenje službeno skroz do navečer. Pola 10, u biti lijepo popunjen program sa nekoliko osječkih izvođača, vokalni sastav Akvarel, vokalna instrumentalna skupina Krijesnice, paljenje ide poslije 8 sati, naveč poslije paljenja, isto ide malo življi koncert Red Roostersi. Svi oni koji na slamu namjeravaju doći automobilom imat će osiguran parking, dok se ostali pozivaju na korištenje javnog prijevoza. Moja preporuka čak bi bila bolje dođite nekim javnim prevozom nego osobnim automobilom. Tamo nam je Kopački rit, treba se na njega malo više paziti. Znači, busevi idu, polazna stanica Tuđmanov most Osijek, slama pred ulaz Maltene, kreću od 15 sati svaki puni sat, a povrat je uvijek u pola. Znači u 16.30, 17.30 i tako dalje, sve do 21.30. Ulaz na Slama festival za djecu je besplatan, dok odrasli moraju izdvojiti 30 kuna. Posjetiteljima se preporučuje da ponesu šešire, ali i nešto topliju odjeću za noćni provod na Barenskim poljima.